Uvijek se rade, evo, funkcija još uvijek ista, pomoćnik ministra za sport. Ali vaterpolist, ne može se o tome. U duši i u srcu. Osim što, naravno, sigurni smo da pozorno pratiš događanja u Beogradu, jedna sjajna obljetnica bit će obilježena 30 godina od najduže utakmice, jel'a? Da. Generacija 86. je osvojila svjetsko prvenstvo u vaterpolu i skupljamo se nakon 30 godina da proslavimo zlatnu medalju sa svjetskog prvenstva u Madridu 86. godine. A ona je poznata kao najduža utakmica u povijesti sporta. Ono što sam htio pitati, moram pitati. Mi kad prođemo 25. ko ti i ja, onda moramo pitati jesmo svi živi. Je, hvala dragom Bogu, svi živi zdravi. To je Bogu, hvala. Dosta promjena u reprezentaciji. Kako vi vidite reprezentaciju i kako komentirate utakmicu sa Srbijom? Pa ja sam već iskomentirao utakmicu sa Srbijom. Bilo je izuzetno loše otvaranje. Mogu reći da je bio debakl. Srbi su demonstrirali moć i mislim da je nakon te utakmice hrvatska reprezentacija se konsolidirala u glavi. Ja sam u kontaktu sa ekipom tamo. Naravno, nisu imali ozbiljnog protivnika, ali vidim da su svjesni težine poraza i da sad u ovom nastavku mislim da će se izvući maksimum od mogućeg koje je u Beogradu. Jedno pitanje koje je škakljalo cijelo vrijeme ovu našu priču sporta nedjeljom, kad je i rukomet u pitanju, ma kao bivši stvarno vrhunski sportaš, Tomo, Zvone Bilić je rekao da se on ne bi rješavao iskusnih igrača. Reprezentacija vaterpolska je doživljala mali redizajn zbog objektivnih i drugih razloga, ali ne zbog toga da neko neće igrati ili neko nekoga ne želi. Kakav bi bio tvoje mišljenje za igranje za reprezentaciju? Ja sam već... Pa pomlađivanje, da, pa ta mantra koja se... Mislim da za reprezentaciju moraju igrati oni koji su najbolji, koji se mogu najbolje staviti u funkciju reprezentacije. Znači, i tu nemamo mladih i starih, nego oni koji su stvarno voljni kad se odazovu na pripreme reprezentacije, dati sebe maksimalno i tu može biti spoj mladosti i iskustva. Uh-huh. To u našoj reprezentaciji funkcionira? U Hrvatskoj vaterpolo reprezentaciji koja je otišla na Europsko prvenstvo u Beograd je izvučen maksimum od igrača, znači, koji su bili na dispoziciji, bilo je dosta povreda. Međutim, u ovom trenutku izvorni tucak je složio ono što je u ovom trenutku bilo moguće i ti momci koji su otišli tamo u ovom trenutku je bio najbolji odabir. Okrećemo se Mađarima. Očekivanja. Mađari su sa jednom kvalitetnom reprezentacijom, možda najkvalitetnijom u zadnje vrijeme. Opa, znači... Međutim igraju loše na tom turniru. Aha. I mislim da će to biti otvorena utakmica i da tu bih dao šanse 50-50. Jer kad dođete na tu razinu eliminacije, onda više nemate slabih momčadi. Uh-huh. Ali u svakom slučaju Mađari uvijek Mađari, kao što je rekao izborni tucak, ali apsolutno otvorena utakmica i mislim da se može normalno odraditi s njima. Hrvatska reprezentacija, po tebi osobno, kad gledaš, je li ona ima nekakav kompleks u pozadini onih ključnih utakmica, kad govorimo prije svega o reprezentaciji Srbije, negdje ćemo se opet s njima, ako mislimo do kraja doći. Misliš li da u tom nekakvom razgovoru da su ti Srbi nama stvorili kompleks, da više nismo onako samouvjereno sigurni da smo dobro i kvalitetno potkovani da možemo ići do kraja? Hrvatska reprezentacija ima jedan rezultatski kontinuitet godinama. To je definitivno. To stoji. Uzima medalje. U ovom trenutku... Prateći zapravo prošlu godinu gdje smo bili dva finala sa Srbima, Srbi su kvalitetni upravo za tih 20-30%. Naravno da nisu kvalitetni za ono što smo doživjeli u svjetskom prvenstvu i sad na otvaranju, ali u svakom slučaju smatram da ako se nađemo u finalu s njima, opet je sve otvoreno. S time ipak moram napomenuti da su oni sa tom generacijom koja se stvarno poklopila negdje oko 20%. Ali puno nas dobivaju razlike. Da, to je, nažalost, to je to nije to izgubili problem. Smo 11, 10, 9, da, to 7. Je to vam je više u psihi igrača. Znate, kad vidite da više rezultat ne može biti pod kontrolom, onda se ode na te nenormalne razlike, ali sigurno nije razlika u kvaliteti, niti 7 razlike koje smo izgubili na svjetskom prvenstvu, niti na otvaranju ovoga prvenstva. Međutim, morate se sjetiti svjetske lige u Bergamu, gdje smo, rečimo, u dvije četvrtine i pol bili čak u prednosti jedan gol, a onda je ta njihova mašinerija došla do izražaja i završili smo sa 3 razlike, izgubili smo u finalu svjetske lige. Znači, u ovom trenutku
imaju prednost, ali ja vjerujem da će se vrlo brzo kroz budućnost i kroz kvalitetan rad sigurno, a kvalitetan rad je u Hrvatskom vaterpolo savezu i to nadomjestiti. Sad ove ekipe koje su ušle u četvrtfinale su ekipe koje sve mogu još do kraja. Naravno, favorit su Srbija. Ono što je program ove reprezentacije, vaterpolo reprezentacije Hrvatske, a to je da probamo otići do kraja na olimpijskim igrama i da branimo zlato, odnosno da uđemo u borbu za medalje. Tako da uz ovu cijelu priču nama isto uz formiranje i pokušaj stvaranja jedne nove generacije, odnosno ekipe koja je otišla u Beograd, da se proba stvarno rezultatski polučiti što bolji rezultat. Međutim, moramo znati da smo im ipak prvi kolektivni sport koji je izborio plasman na Rio i nama u sve to uvijek je taj Rio koji je za 6-7 mjeseci ispred nas isto jedan od bitnih zadaća i ciljeva koje želimo realizirati. Dva pitanja za kraj. Tomo, bio si na otvaranju Evropskog prvenstva u Beogradu. Jesam. To je stvarno bio jedan spektakl. To je spektakl za vaterpolo bio. Vanja Udovičić u programu Sporta nedjeljom najavio je balkon gdje oni pozdravljaju svoje prvake. Isto tako i nagrade tim sportašima za sportsku izvrsnost. Je li kao bivši vaterpolista ili se osjećaš onako malo čovjekom drugog reda, navodne znakove, kad govoriš dolazim iz hrvatskog vaterpola u srpski vaterpol koji zbrinjava svoje zaslužene igrače i reprezentativce? Pa, što se tiče stanja u vaterpolu Srbije, mislim da oni su jedan od prioritetnih sportova i što se tiče budžeta, njihov budžet je puno... Oni su se odredili, tako? Oni su se odredili, znači oni imaju puno veći budžet nego Hrvatski vaterpolo savez. I ono što je, stvarno ulažu u vaterpolo, što je jako dobro, evo vidite sami, da polučuju kvalitetne rezultate, ne samo u prvoj momčadi, nego i ostalim selekcijama. Mm-hmm. Ono što je isto tako važno, kako arena, ambijent, kako su oni to sve lijepo... Mogu reći da ono što je napravio Zagreb 2010. na Evropskom prvenstvu, taj je to bilo fantastično spektakl. Na Mladosti dole gdje je bilo izvanredno navijanje i 5-6 tisuća ljudi, da se to sad, i to je bila ideja još čelništva Vaterpolo saveza Hrvatske da to napravimo u areni, to se nije napravilo pa smo se izmjestili na Mladost. Srbi su to napravili u areni u Beogradu i ovo što je bilo na otvaranju, bilo veličanstveno, bilo je 12-13 tisuća ljudi, spektakl su stvarno napravili, navijanje, karte se više nisu mogle dobiti mjesec dana. To je sjajno za vaterpolo, to je sjajno za popularnost vaterpola i ja se nadam da će se uspjeti u budućnosti doći stvarno do toga da i ostale ove zemlje koje možda nemaju sad nekakav rezultat probaju dignuti razinu vaterpola, jer stvarno to je jedan sjajan sport. Kao pomoćnik ministra Vedrana Mornara u Vladi Republike Hrvatske za resor obrazovanja, športa i kulture, sad, dođe li do promjene vlasti, a to ide u tom pravcu, kakav sport ostavljate, odnosno ministarstvo, svojim nasljednicima koji će doći? Pa jako dobro posloženo, kako treba. I nadam se da će biti uživanje raditi nakon onog zatečenog stanja kad dođu nasljednici, ako dođu na mjesto koje sam ja obnašao.